Ko su velikani svijeta? Možemo li ih tako nazvati? Imaju li smisla za sve nas, njihove poruke, pouke i životna djela koja nam iz dana u dan, iz događaja u događaj, svakodnevno ostavljaju? Jesmo li dostojni dijela Aristotela, Martina Luthera Kinga, Majke Terezije i mnogih drugih? Doznajemo u novim nastavcima emisije AB Info u realizaciji AB Centra. Sa ove nezamislive udaljenosti, planeta Zemlja možda svemiru ne znači mnogo, ali za nas itekako vrijedi. To je naš dom. To smo svi mi. Na njoj svi su koje volite, svi su koje poznajete, za koje ste možda nekada čuli. Svaki čovjek koji nekada postojao i koji postoji, svi žive svoj život uživajući, pateći, mnoge teorije, doktrine o razvoju čovječanstva, svaki junak ili kukavica, pobjednik ili gubitnik, svaki kralj, svaki otac i majka, nadahnuto dijete, istraživač, učitelj, svaka zvijezda, ikona, svaki uspješni vođa, svaki luđak i pametan, svi oni žive tu, na toj maloj svemirskoj tački nazvanoj Zemljom.
Zemlja je samo jedan majušni kutak u tom velikom tamnom prostoru. Sjedi se velikih svjetskih žalosti od historije koju stvoriše sadašnji i nekadašnji vladari svijeta, a sve kako bi postali privremenim upraviteljima naroda. Prisjetimo se tog osjećaja okrutnosti koji nam se nekad javi tokom razvoja civilizacije čovjeka. Šta se to desi u umu tog možda plemenitog stvorenja kada sve povremeno prouzroči kraj drugog stvorenja? Ima li granicu ljudska mržnja i zavist koja je uvijek iznova tu u svima nama? Da li čovjek ima prednost kada postupa u ime svih ostalih? Mislimo i na prirodu. Naša zemlja je samo mala mrlja koju ljudski rod predstavlja u prostranstvu. U svoj toj brzini prostora i vremena za sada se ne vidi spas ukoliko sami sebe uništimo. Zemlja je u našim očima jedino mjesto koje drži život, kojeg poznajemo. Ne postoji drugo mjesto danas ili u nekoj bliskoj budućnosti koje možemo nastaniti ili posjetiti upravo sada. Htjeli mi to priznati ili ne, ona je naša, na koju ovo čovječanstvo ima pravo. Davno je rečeno da je cijeli svemir namjerno satkano prostranstvo koje ima svoju svrhu, a o tome možda i ponajbolje i bliže svjedoči naša planeta Zemlja, svakodnevnim panoramama naših uspješnih života. Pobrinimo se tako i pomozimo našim jedinim iskonskim vrlinama, znanjem jedni druge svakodnevno.